To je jedna lijepa tradicija koju sam ja odlučio zadržati i nastaviti kao gradonačelnik. I pred svake božićne i uskršnje blagdane odaberem nekoliko domova i osobno ih posjetim i osobno uručim ove poklone. I vjerujte mi, to mi je jedna od najljepših aktivnosti kao gradonačelnik. Znači, nema ljepše protokolarnih aktivnosti nego posjetiti domove za starije i nemoćne u gradu Zagrebu, jer je tu toliko veselja, toliko radosti, toliko skromnosti, toliko ljubavi, da mi to uvijek puni pred uskršnje i pred božićne blagdane. Ono što bih evo prije svega rekao jest da vam kao gradonačelnik Zagreba želim osobno prije svega zahvaliti za ono što ste doprinijeli ovom gradu. Želim vam poručiti da niste zaboravljeni, zato jesam danas ovdje s vama osobno. Želim zahvaliti za vaš život gdje ste ugradili vaš krv, vaš znoj, vaš trud, vaš rad u ovaj grad, kako bi ovaj grad bio danas ono što jest. I želim prije svega zahvaliti na tome. Isto tako, želim vam željeti sve najbolje pred uskršnje blagdane. Uskrs je najveći kršćanski blagdan. Želim vas ostaviti taj blagdan sa porukama mira, porukama ljubavi, porukama uzajamnog uvažavanja i poštovanja. I nadam se doista da ćete uskršnje blagdane provesti sa vašim najbližima. Bilo da se radi o vašim, ajmo reći, biološkim obiteljima, bilo da se radi o obitelji ovdje u domu Hvala. Kako vi sami kažete, bilo da se radi o vašim bakovcima s kojima ćete neki od vas provesti uskršnje blagdane.